mi smo Gradsko izborno povjerenstvo, kolegica Mirela Miljuk-Gramar kao potpredsjednica, ja sam vjerom očitovanje da ste predali, mi ćemo sad pripremiti, dobro sve pogledati, a netko od vaših neka ostane i neka se čeka otvorena. Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatsko socijalno-liberalne stranke i Hrvatske stranke umirovljenika za grad Zagreb su upravo predali liste kandidatura za gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Davora Filipovića i za njegove zamjenice. Kao potporu ove kandidaturi skupili smo 13.457 potpisa od Zagrepčanki i Zagrepčana. Također smo predali i listu za Gradsku skupštinu grada Zagreba, revidirana. Imamo vrlo dobar odgovor od Zagrepčanki i Zagrepčana i 30. svibnja imamo svoga gradonačelnika. Evo, zadovoljstvo mi je danas biti ovdje sa našim kandidatom za gradonačelnika grada Zagreba, Davorom Filipovićem, sa našim predsjednikom gradskog odbora, Mislavom Hermanom, sa dvije kandidatkinje za zamjenice gradonačelnika, Ivom Krasta-Sočom i Mirjevom Štiljak, te sa cijelim timom gradske organizacije HDZ-a. Na ove izbore Hrvatska demokratska zajednica ide sa ambicijom da ostvari pobjednički rezultat diljem Hrvatske na ovim lokalnim izborima, a posebno nam je važan i bitan, u duhu našeg slogana sad je bitno, rezultat u gradu Zagrebu. Već u dosadašnjoj predkampanji Davor Filipović je pokazao da odskače i vizijom, i programom, i znanjem, i argumentacijom u vezi razvoja grada Zagreba, u vezi svih bitnih pitanja. Hrvatska demokratska zajednica i u Zagrebu, kao što će biti i diljem Hrvatske, biti ono što je i danas, a to je najsnažnija politička stranka u Hrvatskoj, na nacionalnoj razini, na gradskoj razini, županijskoj i općinskoj. Ministra Tomu Medveda, glavnog tajnika Ugovori Katičića, ali svih jednog kolega, punu potporu Davoru Filipoviću, Mislavu Hermanu i Gradskoj organizaciji grada Zagreba u ovim lokalnim izborima i 16. svibnja i 30. svibnja. Puno uspjeha želim. Zahvaljujem gospodinu Plenkoviću, umirovljenika za gradonačelnika grada Zagreba, Davora Filipovića, da vam se također pozdravim. Sve vas lijepo pozdravljam. Da bi naš grad bio grad zadovoljnih ljudi i obitelji, kakvim ga vidim u sljedećem četverogodišnjem razdoblju, potrebno je odgovorno upravljati gradskim financijama, potrebno je uspješno obnoviti naš grad i realizirati kapitalne projekte. Uvjet bez kojeg se to ne može napraviti je podizanje transparentnosti u našem gradu na najveću moguću razinu. To planiram napraviti uvođenjem imovinskih kartica za sve gradske pročelnike, direktore gradskih poduzeća, no znanje i odgovornost, a ne populističko-demagoške priče koje ste nekad mogli slušati od gospodina Ivana Vilibora Sinčića, a danas ih možete čuti od Tomislava Tomaševića. S optimizmom i hrabrošću gledam na naš grad i pozivam sve naše sugrađane da zajedno učinimo naš grad gradom u kojim će najbolji pobjeđivati, a najslabiji biti zaštićeni. Hvala lijepa. Otvoren sam za vaše pitanje. Za svima onima koji žele dobro našem gradu. Hvala.